dan, ja sam doktorica Sedija Supa, dermatonkolog, dermatokirurg. Danas ja ću pričati o melanoma nepoznatog primarnog sjela. To je dosta važna tema. Zašto? Zato što često moji pacijenti dolaze i kažu da negdje netko pokušava njemu ukloniti neku promjenu bez patohistološke analize. To ne bi smjelo inače postojati. Osobito ako to mi uklanjamo nevusi. Nevusi to je malo, najčešće pacijenti, inače ljudi koji nije baš u medicini, oni zovu njih madež. Patohistološka analiza neophodna. Inače, možemo ukloniti bez veze taj madež, displastičan madež koji može prijeći u neki melanom nepoznatog primarnog podrijetla.